Već drugu godinu u Zagrebačkom zoološkom vrtu otvorena je interaktivna izložba Zima oko svijeta. Namijenjena je i malim i velikim posjetiteljima, a cilj je prikazati im što se ovo doba godine događa u različitim dijelovima svijeta i staništima. Tako je u vazdazelenim šumama Azije, odnosno tajge, iznimno hladno i snježni pokrivač je debeo. Svim životinjama, pa i sibirskom tigru, veliki je izazov kretati se i naći hranu. Ovo je podvrsta tigra i najveća na svijetu koja upravo je prilagođena životu u vrlo ekstremnim uvjetima i ono kako tigar uspijeva i preživjeti u takvom okolišu upravo debelo potkožno masno tkivo, vrlo gusto krzno. I u alpskom je području debeo snježni pokrivač i vrlo hladno. Zato mnoge životinje sele na niža planinska područja gdje je hrana dostupnija. Neke pak pribjegavaju hibernaciji, odnosno zimskom snu. Zakopavaju se u zemlju ili zalaze u šupljine među kamenje kako bi prespavale nepovoljne vremenske uvjete. Glavna karakteristika zime u listopadnim šumama Europe je upravo to da drveće ostane bez lišća i drveće je golo, grmlje, dakle sve životinje koje se inače hrane od lišća i raznih plodova, tada nemaju hrane i mnoge životinje pribjegavaju upravo zimskom snu. Među njima je i medvjed. Vukovi, kao i mnogi drugi grabežljivci u različitim dijelovima svijeta, imaju problema krećući se kroz snijeg. Ipak, lako dolaze do plijena jer se jeleni i srne kojima se hrane teže sakrivaju. A u močvarnim područjima Hrvatske, primjerice Lonjskom polju, zima izgleda pomalo pusto. Sve je uvenulo smrznuto. Dio životinja, kao što su vodozemci i vodene kornjače, zakopavaju se u mulj, a mnoge ptice odlaze u toplije krajeve. U afričkoj savani je upravo suprotna situacija nego u kontinentalnom dijelu Europe gdje se i mi nalazimo. Afričkim savanama je upravo traje sušna sezona. Nema padalina, trava se suši, hrane je sve manje i tada započinju velike seobe u afričkoj savani kada životinje kreću u potragu za vodom i za svježom travom. U mediteranskom području pak zima je mnogo blaža nego u kontinentalnom. Ipak, more se ohladilo i neki se morski organizmi povlače u dublje slojeve gdje je stabilnija temperatura. Zimi na Mediteranu često utočište nalaze ptice selice ili im je to važno odmorište tijekom selidbi prema jugu. U ovo doba godine u tropskim šumama jugoistočne Azije upravo vlada jedna sušna sezona, za razliku od doba monsuna kada pada izuzetno velika količina kiše. Razlog tome što vjetar puše sa kopna prema moru i tako da ne dolazi vlažni zrak sa mora, nego dolazi sa kopna suhi zrak. I tada je dosta sušno, nema toliko obilja vode, nije to tako drastično kao što je to u nekim drugim staništima. U otočnom dijelu jugoistočne Azije i na Pacifičkim otocima živi kokosov rak, koji se u ovom zoološkom vrtu može prvi put vidjeti. Živi na kopnu, a u more ulazi samo kad se razmnožava da položi jajašca. Hrani se raznim biljnim i životinjskim ostacima te kokosovim orasima, po kojima je i dobio ime. Dodajmo da u sjevernoameričkim pustinjama zimi temperatura pada do smrzavanja i katkad ima snijega. Kaktusi i brojne sukulentne biljke ulaze u fazu mirovanja. Posebice je zanimljiva sinaloanska mliječna zmija za koju Indijanci vjeruju da pije kozje mlijeko. Živi isključivo u sjevernoameričkoj pustinji Sinaloji. Svojim bojama ona imitira u biti jednu vrlo otrovnu srednjoameričku vrstu zmije, a to je koraljna zmija. No ono što je čovjeku lako shvatiti o kojoj vrsti je riječ je upravo raspored boja. Ona samo koristi 3 iste boje koji koraljna zmija. Dok i na taj način se pravi da je opasna i štiti se od svojih prirodnih neprijatelja, no druge životinje ne mogu razaznati pravilnu kombinaciju redoslijed boja. Ovu zanimljivu i poučnu interaktivnu izložbu, postavljenu u 6 šatora i 2 edukacijska centra, posjetitelji mogu razgledati do 15. siječnja i to svaki dan od 11 do 15 sati.